Zagri, это явно мнение, почему он дан мио на пресс-конференции. Evo, prva reakcija stranke, dakle, na ove vijesti što se vidimo dogodilo, vidimo u toku reakcija. Ono što do nas novinara do sada dolazi jeste da su u toku hapšenja visokih čelnika, najviših funkcionera stranke. Vaša reakcija? Da je uhićen i gospodin Jerko Ivanković. Evo, najprije samo da vam kažem, ja sam Jerko Ivanković i nositelj sam liste za zastupnika u Parlamentarnoj skupštini Federacije Bosne i Hercegovine. Da, kao što ste kazali, evo, to su na neki način prve vijesti, osim što sam od kolega samo čuo da se radi o privođenju ili udaru na čelništvo Narodne stranke Radno za boljitak. Ovaj čin ocjenjujemo kao otvaranje političke kampanje od konkurentskih političkih stranaka, mislim da se uglavnom radi o nacionalnim političkim strankama, koje na ovaj način ne da žele samo naštetiti liderstvu Narodne stranke Radno za boljitak, nego žele naštetiti svim građanima Bosne i Hercegovine i mislim da narod da će to prepoznati i da neće nasjesti na ovaj jedan prljavi i nekorektni čin. Za sad je prerano govoriti o detaljima. Jasno je i svima poznato da Narodna stranka Radno za boljitak podržava legalan rad svih institucija. Iako nam je poznato i vidjeli smo u proteklih nekih godinu dana raznih događanja gdje se pokazalo da pravo i pravda nisu na istoj strani, također da institucije nisu u službi prava, nego da su u službi određenih, nadređenih političkih stranaka. Nadamo se i ocjenjujemo da će ovaj pothvat, ocjenjujemo ga već kao propalim, očekujemo da će se jako brzo činjenice iznijeti u vidjelo, da ćemo naše predstavnike imati na slobodi i dovršiti ovu kampanju u jednom pravom svjetlu i sa pravim rezultatom kako bi građani Bosne i Hercegovine uživali jednu bolju Bosnu i Hercegovine. Pa nažalost ja još uvijek nemam te informacije. Informacija koju sam dobio jutros je da je gospodin Jerko uhićen, a da se kod ostale braće Lijanović radi pretres. Ovdje konkretno i nama najinteresantnije je spominjanje imena gospodina Jerke, koji je i predsjednik Centralnog izbornog stožera, gospodina Mladena, koji je predsjednik Narodne stranke Radno za boljitak. Termin, odnosno onako kako je to tempirano da se upravo sve odvija danas, kada će sutra i preksutra na dan otvaranja službene kampanje mediji biti prepuni tih zlih i negativnih priča, ocjenjujemo kao politički isceniran. Nadamo se da će uskoro doći vrijeme kada se to objelodani. I gospodin Bahilj je također pod izdati za njega uhidbeni nalog. Evo, još kažem, to je jedna informacija koju nemam, koju prvi put dobivam od vas. Rano je da bilo šta o njoj kažem, konsultirat ćemo se sa ostalim članovima stranke, sa članovima predsjedništva, pa ćemo moći kazati više. Možete li biti precizni, rekli ste da sumnjate da svega ovoga stoje nacionalna stranka, možete li biti precizni koje, ako nije? Pa ne bih želio sada špekulirati, ja sam samo kazao da ako pratimo protekli period od nekoliko mjeseci, vidjelo se kada se radilo o uhićenju nekih drugih dužnosnika, pa evo i samog rukovodstva SIPE da se osjećala, odnosno dokazala ili se dokazuje povezanost sa nadređenima. Da kažem, pravo i pravda nisu na istoj strani. Pravda ostaje uglavnom nezadovoljena i nije na njenom putu nikada ne izđe na vidjelo. Pravo je u službi nadređenih političkih opcija. Mogu vam samo poručiti da će boljitak ustrajati u svojoj borbi dok ne dovedemo da pravo i pravda budu na istoj strani i da građani Bosne i Hercegovine doživljavaju ovakve stvari kao što doživljavaju danas.
Okay.